U ratu je u Bosanskoj Posavini poginulo oko 3000 vojnika HVO-a i oko 1000 pripadnika Hrvatske vojske iz svih krajeva Hrvatske. Zašto su poginuli, ako je sve unaprijed dogovoreno, zašto nitko nije odgovarao za sve diverzije koje su pratile povlačenje i zašto nije istraženo tko je popljačkao sve kuće, pa čak i samostanu Plehanu na područjima s kojih su se povlačili hrvatski vojnici i to prije dolaska prvog srpskog vojnika, do dana današnjeg nitko se nije udostojio odgovoriti. Saša Kosanović, Latinica. Dakle, gospodine Begiću, čuli ste pitanje kolege Kosanovića, on je postavio nekoliko tih vrlo važnih zašto. Dakle, zašto su svi ti ljudi morali poginuti, zašto to nikad do kraja nije istraženo, zašto? Nećemo okolišati, moramo ići direktno u glavu. Odlično. Nakon što je 3. gardijska brigada sa zapovjednikom Basarcem oslobodila Modriću, to je bio kraj 6. mjeseca, ta ista brigada zapovjedniče dolazi u Derventu. Tenkovi, ukopavanje, sve se linije drže. Nakon par dana pucaju linije gore prema Johovcu, izvlače se ljudi iz 3. gardijske brigade. Isto se događa na vrlo strateškom važnom mjestu Bijelom brdu. Sve to radi 3. gardijska brigada, pljačka se Derventa, sva roba koja se mogla opljačkati stavlja u kamione i odvozi. To je nešto što je vrlo teško, što ne dolikuje hrvatskom vojniku, da se takve stvari rade. Međutim, sva ova priča ne može se pričati u kontekstu ako se ne spominje podjela Bosne i Hercegovine. Podjela Bosne i Hercegovine generira ili daje sliku i percepciju na pad Bosanske Posavine. Dakle, kad vojska nešto pljačka i odvozi, to je znak da se više nikada neće vratiti na te prostore. Te sramotne radnje koje se dogodile jednostavno podigle su narod i počelo je polako povlačenje prema rijeci Savi. Mi smo od 6. mjeseca, faktički 7. mjeseca kad pada Derventa, svaki dan imali gubitke povlačenje po 1 kilometar. A imali smo dnevno po 70 ranjenih ljudi. Dozvolili smo da se Srbi pregrupiraju, da na Bosansku Posavinu udari Tuzlanski korpus, Banjalučki korpus, Kninski korpus. U onom razgovoru priješnjem, kad Tuz dolazi u Slavonskoj Brod, ja ga pitam zašto hrvatska vojska ne ide osloboditi Knin? Jer je Kninski korpus ušao, kaže ne da politika. Nađite snimke hrvatske televizije iz 3. mjeseca kad se oslobađa Modrića, gdje ministar Šušak javno iznosi i kaže ne smije nitko ići ratovati u Bosansku Posavinu.